Rijeka je opet nadmašila samu sebe. Ja sam oduševljena Rijekom, evo prvi put sam tu nakon 30 godina i oduševljena sam ono samom atmosferom Rijeke, korzom, ma kompletno asortimanom, kafićima, slastičarnima, ma oduševljena. Tako to zvuči kada u Rijeku dođeš nakon gotovo 30 ljeća. Prije samo 10 godina turistička Rijeka bila je utopija za mnoge. No kako bilo, Rijeka u 2018. godini opet ostvaruje najveći postotni rast od svih 128 članica turističkog udruženja europskih gradova. A ova godina sa 31.8. ostvarili smo 309.000 noćenja, praktički smo sad sa 15.9. ostvarili kompletan turistički promet prošle godine i sve od 15.9. do kraja godine smo praktički u plusu u odnosu na prošlu godinu. Zlobnici će reći kako se turizam Rijeci dogodio, no statistika kaže drugačije. U samo 4 godine broj kreveta u privatnom smještaju narastao je s 570 na 3550. Zaposlenih u turizmu je 20% više nego 2016. a ostvareno je preko 100 milijuna kuna više prihoda. Mega rezort u izgradnji na Costabelli dodatno će osnažiti navedene brojke. Hoteli Jadran kreću u značajne investicije, znači u rekonstrukciju, odnosno povećanje kapaciteta hotela Park koji je do sada bio izvan funkcije, rekonstrukciju hotela Neboder, dakle sa podizanjem kvalitete i pretvaranjem hotela u hotel sa četiri zvjezdice. U protekle 3 godine broj turista porastao je za 45.000. 6. put smo u Hrvatskoj i još nismo vidjeli Rijeku. Jako je lijep grad. Puno je ljudi, teško je parkirati auto. No sviđaju nam se stare zgrade i crkve u centru grada koje su jako lijepe. Grad je otvorenog duha. Imam osjećaj kako su svi dobrodošli ovdje i vrijeme je jako lijepo. Dojmile su me se građevine, to jest kuće u kojima ljudi žive, vrlo su živopisne. Sve navedeno otkriva i ova grupa novinara. Najtiražnije francuske tiskovine sljedećih će tjedana puniti stupci posvećeni Rijeci. Rijeka je zanimljiv grad. Podsjeća me na jedan talijanski grad u kojem sam nedavno bio. Ima posebnu energiju. Arhitektura je sjajna i vjerujem kako će sve više Francuza otkrivati Rijeku, jer je primjerice Dubrovnik zasićen količinom gostiju i bit će normalno da upoznajemo i ostale krajeve Hrvatske. Francuzi su u Rijeci, nakon Talijana i Njemaca, najbrojniji gosti. I to nije slučajno. Dovodi ih ova sva naša raznolika turistička ponuda, činjenica da je Rijeka proglašena Europskom prijestolnicom kulture 2020. godine. Ove godine, što je novost, po prvi put iz Francuske, iz nekoliko francuskih gradova, imamo i direktne čartere za zračnu luku Rijeka. I vjerujem da ćemo za sljedeću godinu moći uskoro objaviti i novi let direktnih linija iz nekih francuskih gradova za zračnu luku Rijeka. Broj stranih noćenja za razdoblje od 2014. do 2017. povećan je za 115%, a plan je do 2020. godine poduplati turističke brojke, ambiciozno je zaključio direktor turističke zajednice Petar Škarpa.